Kada je prije 25 godina započela priča o Baltazaru, nitko nije mogao predvidjeti koliko će generacija studenata proći njegovim učionicama. Vaša imena pridružuju se tisućama naših alumnija koji danas vode tvrtke, pokreću vlastite poduzetničke pothvate, rade u javnim institucijama, školama, organizacijama i brojnim drugim područjima. Temeljem ovlasti koje proizlazi iz Zakona o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju, te statuta Veleučilišta Baltazar Zaprešić, promoviram vas u vaša zvanja i dodjeljujem naziv prvostupnica, prvostupnik ekonomije i prvostupnica i prvostupnik informacijskih tehnologija. I od srca vam čestitam. Završetak ove razine vašeg studija simboličan je kraj jedne etape kojom ujedno oblikujete vašu budućnost ne samo za vas, već i za vaše obitelji i za sve one koje volite. Vaši uspjesi su i naši uspjesi i to nije samo fraza. Jer vi zajedno sa nama oblikujete brend našeg Veleučilišta Baltazar. Zato budite etični, budite hrabri, budite kreativni i nastavite biti vrijedni. Čestitam vas. Dobrim se vraća, ljubav ljubavlju plaća. Pusti da snovi tvome srcu daju priliku. Ovo vrijeme je ludo, al možeš stvoriti čudo. Sad kad imaš znanje kako, ideje, upornost i strast, odvaži se, pokreni se, ne traži putove gdje već su drugi bili, ti ostavi trag. Ti si taj što mijenjaš svijet, vjeruj u sebe, sreća čeka te, u očima zvijezde, znanja prepun džep, zato što želiš, radi, bori se, a sad odvaži se, daj pokreni se, ne traži putove gdje već su drugi bili, ti ostavi trag. Želim u ime svoje i kolegica i kolega reći nekoliko hvala na mogućnosti i pruženoj prilici modernog obrazovanja putem online studiranja i time omogućeno nam je balansiranje između poslovnog i privatnog života. 3, 2, 1, Baltazar!